Dragi građani, ministar Beroš je prije neki dan iznio podatke da je većina hospitaliziranih od COVID-19 u Republici Hrvatskoj su necijepljene osobe. Ja ću vam sada iznijeti čiste podatke, a na kraju vi donesete vlastiti zaključak. Prema podacima UK NHS-a, u kojima je United Kingdom Health Security Agency svaki tjedan objavljivao COVID-19 Vaccine Surveillance Report. Primjerice, podaci za razdoblje od 36. do 47. tjedna 2021. što označava razdoblje rujan-studeni 2021. Građani koji su hospitalizirani stariji od 50 godina. Potpuno necijepljeni 3186 građana Ujedinjenog Kraljevstva. Cijepljeni s 2 doze 11627 građana. Dakle, hospitalizirano je od COVID-19 3186 necijepljenih i 11627 cijepljenih osoba. Građani koji su preminuli u roku od 60 dana od pozitivnog testa, a stariji od 50 godina, potpuno necijepljeni 1889 građana. Cijepljeni s 2 doze 8940 građana. Dakle, preminulo je 1889 necijepljenih i 8940 cijepljenih stanovnika Ujedinjenog Kraljevstva. Zaključak i da li vjerujete ministru Berošu donesite sami.